Medicinski helikopter sa obučenom ekipom uvijek je spreman za intervenciju. Od rujna u pilot projektu dva su helikoptera, jedan stacionira na Braču, drugi na Krku. A posla više nego dovoljno. A imali smo 225 intervencija. Tim na Braču je imao 125 intervencija, a kolege na Krku su imale ravno 100 intervencija. Prema tome, svi su zbrinuti u zlatnome standardu, u zlatnome satu. Ovo je neophodno jer ljudima iz Metkovića, Imotskog, treba 2-3 sata do bolnice do Splita, a mi to obavimo u 15-20 minuta. Na projekt završava 9. siječnja, pa je tehnička vlada dogovorila s talijanskim partnerom da uslugu produže za najmanje još 2 tjedna. Smatramo da je vrlo ugrožavajuće ostaviti pacijente bez ove vrste usluge. Za pacijente kao srčane bolesnike sa moždanim udarom, sa ozbiljnim traumama, mi doslovno život spašavamo. Otočani smatraju da ne smiju ostati bez ove medicinske usluge. Dobro dođe, hvala Bogu. Brač ipak veliki otok, nije to ovo. Ali, bit će kako drugi reč. Mislim da je bolje da ostanu helikopteri. No članica Mosta tvrdi da ugovor sa agencijom koja je do sada obavljala medicinske letove nije najbolji. Mislim da je prva odluka će biti na ministru ili produžetak ili pod nekim drugim uvjetima sklapanje sa ovom istom firmom. Jer morate znati, kao što sam rekla, da oni nisu letjeli niti noću, niti po lošim uvjetima. Što su naši vojni helikopteri radili sve ove godine? No prijevoz vojnim helikopterom znatno je skuplji, ističe dosadašnji pomoćnik ministra zdravlja. Ti helikopteri su značajno brži. Oni su jeftiniji, a pogotovo se značajno jeftiniji kad se uzme da smo sličnu službu imali do sada sa sporijim helikopterima. Sudbina ovog projekta u rukama je nove vlade koja tek treba ustrojiti novu zdravstvenu administraciju.